uvijek smo se natjecali u tricama. Uvijek smo se natjecali čak i sa šutem sa centra. Nakon treninga smo znali šutirati s centra. Uvijek je to bilo ili za neku kavu ili za, ne znam, nešto, Coca-Colu ili tako nešto, ali istina je da je bio nevjerojatan natjecatelj, da se uvijek nakon treninga smo se bavili tako sa nekim igricama i da je on tu prednjačio stvarno. A to su bila vremena kad je Mirko stvarno posložio ekipu. Čak bih rekao da je to bila izuzetno inteligentna momčad koja je baš ono pasala Draženu kao igraču, jer smo stvarno bili komplementarni. Svi smo bili, ono, slagali smo se fenomenalno. Da, vi ste 86. osvojili na kup. Osvojili smo taj kup šampiona, tada se to tako zvalo. Igrali smo sa Žalgirisom i to smo osvojili. Kakve uspomene od tada imate? Mislim, to je bila zbilja velika stvar, osvojiti ta momčad koja se stvorila fenomenalno. Kako je izgledao doček, taj cijeli put? Doček je bio nevjerojatan. Dakle, to ja sumnjam da će se ikad dogoditi. Dakle, mi smo, kad smo osvojili prvenstvo u Budimpešti, mi smo autobusom išli do Zagreba. Dakle, čim smo prešli hrvatsku granicu, dakle, sva sela, sva mjesta koja su bila na putu od granice do Zagreba su bila prepuna ljudi koji su bili vani i čekali su kad će proći autobus. Došli smo ispred Doma sportova gdje je bilo isto ono 10.000 ljudi. Dakle, nešto stvarno nevjerojatno. Stvarno to je događaj za pamćenje za cijeli život. Wow, to je baš bilo. To je bila isto ona utakmica kad je Nakić Pavel, tako je, Sabonis dobio. Da, točno. Tad je on zaradio isključenje. Ja sam dobio isto udarac tu u usnu. On je isto dobio udarac laktom. I tu je bila isto svađa. Sve je to prošlo ok tijekom utakmice. Ali znam da je stvarno tada košarka živjela u gradu. Mislim, sad ovo danas se ne može uopće usporediti. Toliko entuzijazma, toliko su ljudi živjeli tu košarku u Zagrebu da je to stvarno ono... Nevjerojatno.